Utorak je 7 sati i 22 minute. Već ste navikli da je ovo vrijeme za našu reportersku ekipu i korisne priče sa klinike za dječje bolesti UKC-a Tuzla. Naša Kanita Muhić je već na klinici, a ono što vam ja mogu otkriti jeste da donosi jednu vrlo zanimljivu i vrlo korisnu priču. Kanita, dobro jutro želimo i evo kao što rekoh, zanimljiva priča je pred nama. Anela, pozdrav tebi i našim gledateljima. Da, kao što si ti već kazala, mi se nalazimo na klinici za dječje bolesti, tačnije na odjeljenju za gastroenterologiju i mliječnu kuhinju. Upravo o ovoj temi ćemo i razgovarati sa našom sagovornicom, odgovornom sestrom Zahidom Imširović. Hvala vam što ste sa nama i što govorite za našu televiziju. Hvala i vama. Dobro jutro s vama i građanima TK. Evo, za početak, možete li nam kazati kakva je trenutna situacija ovdje na klinici? Pa, u protekla 24 sata na kliniku za dječje bolesti je primljeno 14 djece. Kroz dnevnu bolnicu je prošlo 8 djece i vraćeno 20 djece kući. U dnevnu bolnicu su većinom primljena djeca sa gastroenterokolitisima. Znači, u zadnje vrijeme imamo jako često gastroenterokolitise, što zahtijeva i učešće naše mliječne kuhinje u liječenju takvih djece. Znači, ljekar po prijemu djeteta, znači, upiše i dijetu, znači, koju će dijete uzimati u toku ležanja. Ako se radi o gastroenterokolitisu, znači, uključuje se čajna dijeta, gdje se dijete po prijemu, znači, stavlja na pauzu od 4 sata, znači, ne unosi se ništa peros, nakon toga krećemo sa čajem. Znači, čaj ide na kašikicu, svaki 10 minuta po jedna kašičica čaja. I ako vidimo da dijete toleriše čaj, ne povrati, znači, možemo uključiti ovaj keksić. Znači, pomalo da dijete uzima keksić. Kod proliva, ako je dijete malo, znači, ako se radi o djetetu koje je do 6 mjeseci, znači, uključuje se adaptirana mliječna formula, kao što je na primjer, provodi. Evo, kao što sam ja već kazala na početku, dodatno. Jeste. Što pruža dodatno djeci? Mliječna kuhinja, znači, se fizički nalazi odvojeno od naše centralne kuhinje kliničkog centra. U mliječnoj kuhinji se pripremaju obroci za djecu od rođenja do druge godine života, s tim da moram navesti da se pripremaju i obroci za djecu koja su oboljela od dijabetesa mellitusa. Znači, gdje dijete može da ima i 15, 16 i više godina. Znači, obroci koji se pripremaju u mliječnoj kuhinji, znači, su male čajne dijete, zatim imamo D1 hranu, eliminacionu dijetu, znači, dijetu za dijabetes mellitus i imamo dijetu bezglutensku, znači, kod oboljenja celijakije. Evo, kako zapravo izgleda jedan dan ovdje u mliječnoj kuhinji? Kako vi započinjete svoj radni dan? Pa, radni dan se započinje ujutru. Sestre medicinske koje radi, one radi u mliječnoj kuhinji na pripremanju tih obroka i imamo servirke. Po dolasku sestara i servirki prvo se mehanički, znači, očiste pultovi, flašice, cucle, sve. Nakon toga, to radi servirka, nakon toga medicinska sestra, znači, potapa flašice, cucle, zatim zdjelice, sve u dezinfekciono sredstvo. Nakon toga ide sterilizacija i potom počinje pripremanje obroka. Znači, što se tiče adaptirane mliječne formule, znači mliječnih obroka, prokuha se voda, ohladi na 60 stepeni i priprema se adaptirana mliječna formula. Nakon toga ide se na pripremu slanih i slatkih obroka. Evo, kao što ste i vi sami kazali, znači, kuhinja je namijenjena i za djecu koja su oboljela, znači, kazali ste, od dijabetesa. Da li još nešto ima dodatno što je veoma bitno spomenuti za mliječnu kuhinju, a što bi trebali znati i sami roditelji? Naravno. Znači, ljekar specijalista, gastroenterolog, ljekar specijalista, izvinjavam se, endokrinolog, znači, određuje recept ishrane djeteta koje je oboljelo od dijabetesa mellitusa. Znači, hrana se priprema po receptu ljekara, znači, koja je određena po ugljenim hidratima. Koliko smije dijete ugljenih hidrata po obroku da unese? Znači, te namirnice
prije nego što se počnu pripremati, se moraju, znači, izvagati, izmjeriti i nakon toga. Svaki obrok mora da sadrži, znači, ugljene hidrate, mora da sadrži meso, da sadrži voće, povrće. I daje se taj obrok nakon primjene inzulina koji je opet odredio ljekar specijalista endokrinolog. Do koje dobi je namijenjena mlična kuhinja djeci? Do dobi od rođenja do 2 godine života što se tiče mliječne kuhinje. Moram još nešto da napomenem. Da naša mliječna kuhinja pravi obroke i za druge klinike. Znači, ako leži dijete od rođenja do 2 godine života na neurohirurgiji, fizikalnoj medicini, kliniki za infektivne bolesti, naša kuhinja sprema taj obrok za to dijete. Evo, kao vi odgovorna sestra, kako ste zadovoljni trenutnom situacijom mliječne kuhinje i stanjem na klinici? Pa da vam kažem, prilično smo zadovoljni s obzirom na svu situaciju u našoj zemlji. Mi smo zadovoljni. Znači, imamo ono što nam je neophodno. Možemo kazati da je i veliki priliv djece trenutno na klinici, je li tako? Možemo Jeste. Povezati to i sa hranom. Kako roditelji trebaju paziti na ishranu? Što se tiče ishrane djece, znači, vrlo važno, to bi mogla biti i poruka roditeljima, da pripremaju hranu, znači, svojoj djeci od svježih proizvoda, svježeg voća, povrća. Danas svi u svojim kućnim uslovima imamo i nutribulete, imamo i blendere, gdje možemo da pripremimo svaki svjež obrok svom djetetu. Jer svjež obrok se dosta razlikuje od obroka koji možemo da kupimo u marketima, koji sadrži i konzervanse pojedine, kao i emulgatore. Evo, gospođo Imširović, da se vratimo na mličnu kuhinju. Ko je zadužen za ovu mličnu kuhinju? Ko se brine o mličnoj kuhinji? U mličnoj kuhinji radi, znači, radi medicinske sestre i one se bave pripremom hrane. Evo, ovako, vidimo da su tu upravo i šerpe, sve tako je spremno, je li tako, već za djecu, tako za ishranu? Tako je. Znači, svakodnevno u jutarnjim satima sestra sa svih odjeljenja uzima broj obroka, znači, i na osnovu tog broja obroka priprema se hrana za djecu. Posebna je hrana tu za djecu? Jeste, posebna hrana. Evo, ja vam mogu navesti jedan primjer. Na primjer, D1 ishrana koja ide za djecu od 6 mjeseci do 2 godine života. Znači, ta ishrana ide u 6 dnevnih obroka. Znači, prvi obrok jutarnji bi bio adaptirana mliječna formula. Znači, priprema se mlijeko. Nakon toga ide voćna kaša koja se pravi, znači, pasira se voće. Nakon toga ide slani obrok koji sadrži kuhan krompir, sve je ispasirano, meso, mrkvicu, znači, poslije toga ide opet jedan voćni obrok gdje može da se napravi sutlija, riža kao sutlija isto, ili neki kompot od jabuke, od šljive, i poslije toga ide opet slani obrok koji sadrži, znači, svježe povrće, meso u svom, i na kraju ide opet mliječni obrok. Vi to baš pažljivo odbirate, sve sa mnogo ljubavi. Jeste. Svakako, hvala vam mnogo na ovom razgovoru i nadamo se da ćemo i dalje surađivati i ovako donositi lijepe priče. Hvala i vama. Anela, evo, kao što ste mogli vidjeti, mi smo danas donijeli lijepu priču koja je veoma bitna i za roditelja i neke savjete smo dobili.